Da li je dozvoljeno učiti suru jasin umrlom na mezaru? Sunnet je da čovjek kada prisustuje ukopu, nakon ukopa uči dovu za čovjeka. Boži poslanik je rekao, molite Allaha da ga učvrsti, doista se sad on ispituje. Pa je sunnet, nažalost mi u većim slučajeva odstupimo od sunneta, a mjesto sunneta stavimo nešto što nema utemeljenja. Znači prva stvar čovjeka kada je na dženazi, nakon ukopa pohvalno je i lijepo, da svako pojedinačno za tog medita dovi. Čak se ne dovi zajedno, kao što se kod nas praktikuje, boži poslanik nije dovio zajedničku dovu, već je svako da saba pojedinačno dovio. Druga stvar učenje Kur'ana, nije to bila praksa ni bože poslanika, niti prvih generacija, tako da, m, pogotovo nakon ukopa, ima dio učenjaka koji su smatrali u toku ukopa da ako bi se učio Kur'an, da bi to što kažu, podrazno moglo i proći, a kod nas se to nikad ne radi. Kod nas se učenje kurana odgađa za poslije ukopa. Najmanje što bi se moglo kazati za učenje kurana nakon ukopa da je novotarija. Tako da osoba koja ima mogućnost, treba da to izbjegne i da napiše u vas i je tu. Kada me budu ukopavali prisutni nakon ukopa. Neka ne uči zajedničku dovu i neka ne uči Kur'an na Kaburu, već znači svako pojedinačno će učiti dovu za Mejita.